Lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima Mreže TV Split. Slovenija, Austrija, Njemačka, ali i Velika Britanija stavile su ili Hrvatsku ili Splitsko-dalmatinsku županiju na crvenu listu i traže dvotjednu karantenu za svoje državljane na povratku s odmora u Hrvatskoj. Turistički djelatnici na području ove županije još uvijek se ne predaju, ali smatraju kako će ovo biti veliki udarac za nastavak sezone. Današnji rezultat od 103 novo zaraženih osoba na području županije ne daje puno nade za optimizam. Danas su u Splitsko-dalmatinskoj županiji registrirane 103 novo oboljele osobe, a njih čak 41 je iz Splita. Novi podaci nimalo ne pridonose optimizmu turističkih djelatnika koji samo mogu brojiti broj otkazanih dolazaka, ali i brojna prijevremena napuštanja turističkih odredišta. Optimistične brojke koje su govorile da smo do današnjeg dana uspjeli ostvariti čak 68% prošlogodišnjeg turističkog prometa uskoro bi se mogle rasplinuti. Prije svega trebamo znati da u našu županiju 60% gostiju dolazi iz sljedećih zemalja. Dakle, iz Poljske, Hrvatske, Njemačke i Češke. S time da je Njemačka sigurno jedan veliki broj gostiju, dakle od 400.000 gostiju koji su došli do 28. imamo 56.000 Njemaca. Dakle, to su nam jako bitni gosti. Ali ono što je sad bitno je da se epidemiološka situacija počne stabilizirati i vraćati na bolje stanje, da se ne bi ova crvena zona proširila ka drugim zemljama koje su nam bitne, tako da imamo turizma. A to ćemo stanje vidjeti u sljedećih 5 do 7 dana i to će biti odgovor na sve. Daleko od toga da nam je ovo velika šteta što se dogodilo sa Njemačkom i Austrijom i Slovenijom i da je pitanje koliko i kako će se to moći nadoknaditi u 9. mjesecu, jer smo imali odličan booking upravo iz Njemačke i Velike Britanije za 9. i 10. mjesec, jer oni dolaze u tim mjesecima. Iako je booking za rujan i listopad bio zadovoljavajući, od jučer su počela masovna otkazivanja, jer je čak 60% gostiju u Splitsko-dalmatinskoj županiji upravo iz Njemačke, Češke i Poljske. Sada sve ovisi o tome što će se događati narednih dana i kakve će poteze povući avioprijevoznici. Pa mislim da bi bilo poštenije da su zemlje uvele mjeru obaveznog testiranja i to bi sigurno ne bi dovelo do toliko otkaza. Ljudi bi se spremni testirati, jer sada je već kraj 8. 9. mjeseca, ovo je zadnja šansa za godišnji odmor, već su bukirali odmor i oni bi bili spremni testirati pa i potrošiti dodatna sredstva samo da otiđu na odmor na miru, jer znaju da je u Hrvatskoj po podacima raspoloživim sigurno manje zaraženih nego u njihovoj zemlji. Mi živimo u turizmu, jasno da sve ono što radimo u tome da taj turizam bar na neki način u ovoj situaciji vratimo. Međutim, smatrate li da smo se opustili od ugostitelja, klubova i svega? Ovo sve što izlazi u stranim medijima nikako nam nije dobra reklama. Dakle, bio sam na sastanku stožera gdje je jasno rečeno da zaraza dolazi iz najviše iz područja, dakle, vjenčanja, krštenja i klubova. Dakle, sve je jasno, dakle, došla zaraza i šta je trebalo napraviti. Što će biti ako ne budemo imali klubova? Što možemo ponuditi turistima? To su uglavnom mladi ljudi koji ovdje dolaze, traže zabavu. Nije stvar u zatvaranju klubova, nego je stvar u stvaranju uvjeta da se radi uvjetima zaraze. Dakle, da se ne radi da je 100 ljudi nabijeno na šanki, da nema nikakve distance i da nema maski, tako je nemoguće. Najvažnije je reći da Split možda najviše gubi u županiji odlukom Njemačke i Velike Britanije, jer su aviolinije uspostavljene s 10 njemačkih gradova i 6 linija tjedno ide iz Britanije, a upravo su Britanci imali najviše rezervacija u kolovozu, ali i u rujnu. Loša epidemiološka slika kao i sve veći broj zaraženih je utjecao na veliki broj otkaza, pogotovo u gradu Splitu, uzevši u obzir da su Njemci bili na prvom mjestu cijelo vrijeme i da su nam zaista bili u značajni gosti. I odmah iza njih su bili Poljaci, Britanci pa domaći gosti. Znači, stavljanje na crvene liste, veliki broj otkaza je i u gradu Splitu, što nas žalosti jer je bila izvrsna najava za rujan. Mogli smo imati zaista dobre brojke, ali mi ne odustajemo od sezone. Mi ćemo se boriti za svakoga gosta i budući da su donešene mjere revidiraju svaka 2 tjedna, očekujemo puno bolju epidemiološku sliku i naravno odluke vlada da nas ne stavljaju na crvene liste, jer evo nisu otkazani avioletovi. Veliki broj gostiju unatoč ovim podacima je ostao u gradu Splitu i najavio je svoj dolazak, tako da nas to na određeni način veseli.
Turistički djelatnici u Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji ne žele govoriti o tome je li sezona završena ili ne, jer ni u puno složenijim vremenima nisu odustali od turizma. Mi smo svi iz turizma i na neki način i bijesni i razočarani, jer smo očekivali upravo sada na neki način žetvu, kraj 8. početak 9. svi su se počeli vraćati i sad se ovo događa. Nismo zadovoljni, niko iz turizma nije zadovoljan sa ovim, ali sad smo tu gdje jesmo i pokušamo napraviti maksimalno što možemo. Dakle, da stožer i svi ostali naprave mjere da se to suzbije maksimalno i da izvučemo što god možemo iz 9. i 10. jer imamo još 14 dana kad će ponovo se preispitivati mjere, dakle to je početak 9. mjeseca. Imamo šansu, ajmo se koncentrirati, napravimo mjere i ne samo da napravimo mjere, nego apeliram na sve koji mogu pomoći tome koji su i koji su sudionici manifestacija i svega ostalog i vlasnici klubova da naprave sve, da se osiguraju mjere, da se to ne širi, da dobijemo nešto ipak od ove posezone. Sezona još nije gotova, puno je posla pred svima nama i borit ćemo se i dalje i nastojat ćemo uz pomoć svih naših ugostitelja i građana grada Splita da održimo epidemiološku situaciju čim boljom, jer evo, apeliram na sve da se pridržavaju mjera, mi ćemo i dalje biti u našoj kampanji, znači dijelit ćemo letke o načinu ponašanja našim gostima, a apeliramo i na sve naše turističke djelatnike da nam u tome pomognu kako bi gosti mogli i dalje nesmetano uživati u našem gradu. Jesmo li se malo opustili? Brojke su iz dana u dan bile sve veće i imali smo dojam u destinaciji kao da se ništa ne događa. Naravno da je to utjecalo i na jednu malo opušteniju barem sliku u gradu. Vidjeli smo da je jako veliki broj gostiju po ulicama, na trgovima, na plažama. Veliki broj naših gosti i građana se pridržavaju mjera, ali ima i znatan broj onih koji to ne rade. Očekujemo da ćemo u budućnosti svi biti svjesni ozbiljnosti situacije. Svi se nadaju da će epidemiološka slika biti bolja, a za sada je dobra vijest da se avioveze prema Splitu ne otkazuju. Nova regulacija prometa u Splitskoj trajektnoj luci uvedena prošlog ljeta trebala je biti privremeno rješenje za nesnosne gužve u ljetnoj sezoni. Iako iz gradske uprave kažu kako je za obilazak preko Bjankinijeve ulice bio najbolje moguće rješenje u nastaloj situaciji, stanari Bačvica ne bi se s time složili. Tako su u prošlog ljeta nekoliko puta prosvjedovali, želeći ukazati kako je nova prometna regulacija tek okrenula Pirju naopako i dodatno opteretila njihovu ionako usku prometnicu. Grad Split za iduću godinu najavljuje novo rješenje. Prošlogodišnje prometno rješenje na istočnoj obali koje je trebalo rasteretiti trajektnu luku pokazalo se tek kao polovično rješenje. Gužve koje su se stvarale na Jadranskom mostu, uskom grlu cijelove prometne priče, posebno u vrijeme iskrcaja putnika s trajekta, pokazali su da je Pirja, kako su nazvali ovo prometno rješenje u Splitskoj gradskoj upravi, tek djelomice riješila ovaj gorući gradski problem. Zato su se odlučili na izgradnju interventnog izlaza. Dobio sam dokumentaciju, izvijestio me o tome i državni tajnik gospodin Mihotić i ljudi iz Hrvatske cesta su napravili već idejne studije i vjerujem da će uskoro krenuti projektiranje za taj interventni izlaz koji je kompatibilan sa planom, master planom istočne obale i sa ostalim rješenjima koji tamo treba biti napravljeni. Taj interventni izlaz će biti jednostavno rješenje koje će spriječiti, zapravo učiniti nepotrebni obilazak preko mosta na Bačvicama i koji bi trebao skratiti put. Sve pojedinosti ćemo doznat nakon koordinacijskog sastanka za infrastrukturu koju planiramo održati ovdje u Splitu sredinom rujna mjeseca. To interventno rješenje je spoj na Poljičku cestu preko autobusnog kolodvora na Trg Mihovila Pavlinovića, a izlaz iz trajektne luke ići će preko dvije trake. Trg se neće dirati, najavljuju iz gradske uprave, a interventno rješenje nećemo vidjeti ni iduće ljeto. Riječ je ipak o ozbiljnom zahvatu koji zahtjeva svoje vrijeme. Činjenica je da se 30 godina nije radilo sustavno na cestovnoj infrastrukturi u gradu Splitu. Mi smo pokrenuli cijeli niz projekata, kao što vidite, polako to ide, to se polako vidi na terenu, ali smo zahvatili veliki broj i projektiranja i ozbiljnih zahvata na otkupima za kompletnu rekonstrukciju infrastrukturnih zahvata u gradu Splitu koji će se rezultati vidjeti za koju godinu.
Ovo je još jedno privremeno rješenje do izgradnje tunela Toč dugog 200 metara koji bi trebao spojiti luku i izlaz ispod Koteksovog nepodera. Riječ je o ideji staroj 10 godina koja bi oplemenjena s detaljima iz master plana i koja će se naći u GUTP-u trebala biti stalno rješenje. Projekt bi se financirao iz sredstava Ministarstva prometa, odnosno Hrvatskih cesta. Ako bi na jesen pokrenuli postupak i ne bude se trebalo ići u pobitne izmjene prostorno-planske dokumentacije, ovaj tunel bi mogao biti gotov do konca 2022. godine. Ipak ostaje da će privremeno rješenje preko Bjankinijeve ulice ostati još tako najmanje godinu dana. Iako iz grada Splita poručuju kako je ono dalo pozitivne učinke, oni koji su prošle godine zapeli u gužvi na Jadranskom mostu ne bi se s njima složili. Ovo ljeto zbog manjeg broja turista luka nije bila u fokusu interesa, ali ako se iduće godine stvari vrate na normalnu, u ljetnim mjesecima ćemo se, osim kremama za sunčanje, šeširima i vodom, morati oboružati i strpljenjem za prolazak isto obalom grada Splita. Grad Solin obilježio je dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima. Položeni su vijenci i zapaljene svijeće na novom i starom groblju za sve nevine žrtve. Kristu, 23. kolovoza 2008. godine obilježava se Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima koji su u prošlosti vladali na našim prostorima tijekom 20. stoljeća. Tim povodom položeni su vijenci i zapaljene svijeće na novom i starom solinskom groblju. Grad Solin svake godine, otkad je ovaj praznik, ovaj datum ustanovljen od 2008. godine, odnosno od kada je proglasio Hrvatski sabor 2011. godine kao spomendan na sve žrtve totalitarnih režima, odajemo počast svim nevinim žrtvama, stradalima ne samo u Solinu, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi tijekom 20. stoljeća, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća i na novo groblje, kraj centralnog križa i ovdje na staro groblje, jer nažalost mnogo je i Solinjana stradalo, nevinih Solinjana, od svih totalitarnih režima i od fašizma, nacizma, a posebno od komunizma nakon Drugog svjetskog rata. Na svima nama je obveza, ne samo jedan put godišnje, nego i mnogo češće, da se sjetimo radi pijeteta tih nevinih žrtava i radi satisfakcije njihovih obitelji, njihovih potomaka. Na današnji dan, znači, došli smo položiti vijence žrtvama totalitarizma, znači komunizma i fašizma, i želio bih istaknuti, evo, gospodin Matijević je prvi rekao, ja to nisam znao te podatke. Znači, u samom Solinu je, nakon poraća i u ratu, od strane partizana ubijeno više naših mještana Solinjana nego od Talijana. Dakle, to je paradoksalno. A i nakon rata su pojedini ljudi bili egzekutori, ubijali su Solinjane koji su bili malo pametniji, intelektualci, pa su išli u Zagreb, pa su ih onda došli u Zagreb, pa su ih ubijali, tako dalje. Dakle, nije to baš tako kao što mi sad mislimo. Znači, nije Hrvatska 91. godine skočila tek tako, evo, napala nam na pamet, pa ćemo smić boriti. Znači, bilo je od 45. do 91. bilo je, znalo se ko je bio protiv Hrvatske i ko je radio na štetu Hrvata. Važnost obilježavanja ovog spomendana je između ostalog i u prenošenju povijesnih činjenica generacijama koje dolaze kako bi učili iz prošlosti. Ali ono što je još važnije i što bi bilo itekako važno da tu istinu o stradanju nevinih ljudi za vrijeme tih totalitarnih režima prenosimo na mlađe, prenosimo na djecu, na mlade, samo iz jednog razloga kako bi iz povijesti naučili i kako se to više nikad ne bi ponovilo. Evo, zato će grad Solin svake godine ovaj dan obilježavati, bez obzira koliko nas došlo, ali vrlo važno je, rekao sam, odati počast, pijetet, sjetiti se tih žrtava i stalno naglašavati da se ta zla više nikad ne bi ponavljala. Takvih solinskih žrtava bilo je mnogo, a za neke se ni ne zna gdje je njihovo počivalište. Nešto će starije kolege znati, evo čuli smo podatak da je više od 20 nevinih žrtava koji su stradali samo pokopano ovdje na ovom groblju, a ne moramo ići toliko daleko, rekao sam to i gore u govoru, mnogo je i hrvatskih branitelja i stradalnika u Domovinskom ratu koji su isto tako žrtve jedne vrste totalitarnog režima. U svakom slučaju svaka žrtva
je itekako važna i itekako vrijedna, makar bila i jedina, i trebamo ih se sjećati i trebamo raditi sve kako se to zlo više nikad ne bi ponavljalo, a to jedino možemo ako se istinski suočimo sa prošlošću, ako iz prošlosti naučimo da ne friziramo nikakve podatke, nego da budemo realni, utemeljeni na povijesnim činjenicama, samo tako ćemo imati zalog za jednu bolju i pravedniju budućnost. Unatoč dugoj i bolnoj povijesti na našim prostorima tijekom koje je bilo nebrojeno žrtava, obilježavanje ovog dana prošlo je uz nekolicinu ljudi koji su odali počast onima koji su svoje živote dali za bolje sutra. Vjerojatno postoji još određeni strah, ja ne znam zašto, ali postoji određeni strah. Evo, gospodin je sam priznao, razgovaraju sinoć s ljudima, danas nisu došli, valjda ima strah. Znači, ti ljudi kojima su obitelj, rodbina ubiveni, oni su danas bojali doći ovdje na obilježavanje ovog dana. Ne znam zašto, ali je činjenica. Poanta, odnosno poruka. Poruka je da svi mi mladi, znači, gotovo naš narašte dragovoljci, nemamo se čega bojati, znači, izborili smo Hrvatsku, a sad samo trebamo sačuvati to što smo izborili. Znači, ovoga ne bi bilo da nije bilo nas. Dana 23. rujna 2008. potpisana je izjava potpore od 409 članova Europskog parlamenta za uspostavu ovog dana sjećanja. Ovogodišnji program festivala Tatar pod zvijezdama otvorila je Ecija Ojdanić sa kabareom Ivana Lea Leme Vlavla Vlajland. Nova predstava kazališta Moruzgva, koja je nastavak hit koprodukcije kazališta Kerempuh i Moruzgva kabare Preko veze, oduševila je i do suza nasmijala splitsku publiku koja se na primjerenoj distanci družila pod zvijezdanim nebom. Svakla sam da ta, kako bi rekla, ljubav u razdvojenosti nije slabost, nego snaga. Zato je moja baba Cvita bila jaka. Oca je ubili ustaše, muža je ubili partizani. Sina je mog čaču ubila struja od mišalice dok je susi do saliva ploču. Ali neko joj nije ubija dužnost prema životu da iđe dalje. Festival je otvorila Ecija Ojdanić u ulozi Vlajne, narodne feministice i heroine koji je sudbina odvela u Njemačku. Evo, još sam uzbuđena, ne znam šta bi rekla osim da sam presretna. Toliko je bilo lijepo, sama sam na sceni, uvijek postoji strah, ja bit ću im dosadna klutaća očima, međutim, evo, bili ste sami svjedoci od prvog trenutka i tako su pratili priču te moje lude, osebujne Vlajne, koja ima, ja mislim, što reći o ovom svijetu i o njenom životu. Lik Vlajne snašli su brojne pustolovine kojima ona stoički odoljeva kao prava zdravorazumska žena sa Kamenjara. Kroz život je podnosila bole maltretiranje od strane ruke njenih susjeda i obitelji zbog seksualnosti njenoga sina, ali nikome nije dopustila da lomi. Čvrsto gazi prepreke koje život stavlja pred nju i bori se protiv zatucanosti i netolerancije naroda. Ko što su naši Vlaji srčani, otvoreni, hrabri, kad vole, vole do kraja, a isto tako je bila spremna da se saplete u svaku svoju predrasudu i da kaže bila sam u krivu. Zašto je meni ta Vlajna draga? Zato što ona u sebi sadržava sve ono što volimo kod nas, što ja volim kod nas Vlaja, a to je jedna srčanost, hrabrost, strast prema životu, ta upornost, snaga da uvijek iđe dalje. Većina ljudi može se poistovjetiti sa Vlajnom, nadodaje Ecija, jer je krenula iz zatucane sredine, te kada ju je život demantirao, prihvatila je krivicu. Poziva ljude na ljubav, toleranciju, slogu, vjeru i zajednicu. I svit. Životom. Moj sudbin. Koleracija s današnjim vremenom i sve ono što mi postajemo dosta zatvoreno društvo od svih naših kriza i svega, i mislim da ona isto potiče na nekakvu toleranciju, na ljubav prema životu, na strast, na ljubav prema ljubavi i da nas sve nekako uči, pa i mene, da budemo bolje ljudi. Unatoč ograničenom broju karata i smanjenom kapacitetu, gledalište je bilo puno. A ovakav odaziv nije očekivao ni sam organizator festivala Damir Karaman. Ali eto, zadovoljan da je uspjelo sve što, kako sam najavili, da je program vrhunski, da je ambijent vrhunski, da je se sve poklopilo u jedno i da su zadovoljni da je super bilo otvorenje i da se nadam će proći sve ovaj program koji smo najavili u najboljem redu. Posebnost ovog festivala je bio koncept Theater and Clubbing, koji nakon predstava i koncerata omogućuje publici druženje sa glumcima i izvođačima. Ove godine taj koncept je ukinut kako bi se ispoštovale epidemiološke mjere. Najbitnije je da se ljudi zabave, da je dobro prođe sve, da su svi zdravi, sretni, da se držimo mjera i da znamo da je sigurno ovdje, vidite koji je prostor, da se možemo raširiti maksimalno što se tiče toga da smo svi sigurni i zdravi. Ja samo hoću prosperite, hoću kulturu i prosvjetu, ma hoću da je tude kiju Njemačkoj. Nekad nijesam zaboravila koliko je teško preživjeti na ovom našem, kako bi rekla,
domoljubnom guvno. Ja, oder nein, gradonačelniče. Festival se održava na prekrasnoj tvrđavi Gripe, premalo korištenom gradskom prostoru, kaže Karaman, na kojem će ovo ljeto moći uživati svi naraštaji od 7 do 77 godina. Da, nevjerojatno ovaj festival, kako je to su rekli kad smo ušli u organizaciju ovoga priče, kao to je starija publika, sam rekao da nije, da je to ima i mlađih ljudi koji to vole i stariji sve, znači da ljudi vole festival, vole, dobro što je ovaj bitno, što je ovaj prostor lijep samo za sebe, ova tvrđava je fascinantan, ovaj prostor neiskorišten koji ovaj grad ima, da smo makli cijelu priredbu iz grada, da smo se tu odlučili da radimo i tako da je stvarno same ime manifestacije poklopljeno sa više stvara, strana uspjelo je da dođe do ovoga. Posebnost ove predstave zasigurno je zadnja avantura naše Vlajne koja ju je odvela u laboratoriju u Wuhan. To su dobre strane tekstova koji proizvodi tekstova, da smo uspjeli da možeš onda tako korespondirati sa vremenom i zapravo evo ona je, nećemo sad otkrivati ali ima je dosta veze sa koronom, ali imamo i rješenje svega toga i to je lijepo. Eto ga. Iduće na programu je koncert legendarne klape Intrade 28. kolovoza, a dan iza u pripremi je urnebesna komedija Ne daj se njofra koju igraju Ksenija Pajić, Pero Juričić, Katarina Perica i Mladen Đutura. Mehmet Bandana i Pahuljica, autorski projekt Bojana Bana, Filipa Severa i profesora Lea Rofolta, zainteresirala je splitske ljubitelje umjetnosti na skučenoj pozornici Amfiteatra Doma mladih u Splitu. Gostovanje se održava u sklopu Artist in Residence, programa udruge Cirkus Kolektiv. Karte su bile ograničene, a potom i rasprodane. Da li ti je to u redu? Ovo je slika tvoje unutrašnjosti. Sprijeda je ekran na kojem je projecirana slika srčanih arterija. I to što vidiš podsjeća na biljku koja se hrani. Jedna tanka, gotovo prozirna grančica počela se produživati i rasti. Iza toga stoji delikatan postupak primijenjen na ovoj zakrčenoj arteriji. Projekt je nastao po motivima romana Sezmedina Mehmedinovića, negdje na granici fizičkog teatra i eksperimentalne postdramske forme. Kroz naizgled svakodnevne, a opet neobične događaje, duboko ponire u međuljudske odnose, odnose muža i žene, oca i sina. Pa taj roman smo dobili na Akademiji za umjetnost i kulturu u sklopu jednog festivala književnosti koji se pokreće u 11. mjesecu, gdje je izabrano 5 ili 6 autora iz regije i svaki odsjek na Akademiji je dobio jedan roman, jedno djelo koje će pretočiti u svoj medij, bilo likovni, vizualni ili evo, u ovom slučaju scenski. Mladi glumci svoj work in progress predstavili su prvi puta na splitskoj pozornici i to u Amfiteatru Doma mladih. Eksperimentalna vrsta teatra rasprodala je gledalište, a narativna forma oduševila publiku. Pa ovo je, ko što je kolega malo prije rekao, work in progress. Radi se o fizičkom teatru, to je jedan u Europi jako već dugo poznat žanr, ali kod nas, eto, novi studij se otvorio od ove godine, bio na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku, pa mi smo sad tu istraživali od različitih formi, bilo mime, suvremenog plesa, glume u klasičnom smislu i tako, performansa. Dva glumca, otac i sin, na sceni utjelovljuju različite uloge i koncepcije materijalne i nematerijalne stvarnosti. Scenski minimalizam naglašava da fokus treba biti na odnosu likova i samoj radnji. Što moraš toliko čekati? Čekaj. Ti mene tješiš kao da su meni srce krpili. Krpili, krpili. Krpili, krpili, krpili. Krpili, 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 krpili. Pa imamo nekoliko preslaka i nas smo dvojica, kolega i ja. I profesor Leo Rafold koji je potpisao dramatizaciju i dio autorskog tima. U biti nas trojica smo sami
tu u tome. Gostovanje se održava u sklopu Artist in Residence programa udruge Cirkus Kolektiv, koji pruža prostornu i tehničku podršku umjetnicima u kreaciji novih predstava, te istovremeno formira lokalni suvremeni cirkusni program u pogledu produciranja i distribucije umjetnosti. Cirkuska rezidencijalna mreža je suradnički projekt sa još dvije udruge, jednom iz Zagreba, jednom iz Splita, Cirkorama i Room 100, koji se pokrenuo ove godine kako bismo regionalnim umjetnicima otvorili svoje prostore da mogu kreirati predstave u njima. Naime, generalno u regiji i u Hrvatskoj je veliki nedostatak prostora u kojima se mogu kreirati bilo predstave, bilo kratki performansi, bilo šta, i prepoznali smo tu potrebu da zapravo mi koji na neki način imamo prostor možemo to otvoriti putem natječaja prvenstveno regionalnim umjetnicima, ali je otvoreno i za sve ostale umjetnike, interdisciplinarne, kazališne i novomedijske, cirkuske i slično. Program se realizira uz potporu Zaklade Kultura Nova, grada Splita i Ministarstva kulture. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima Mreže TV Split za danas. U nastavku programa slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!